luksuzni model Lexus, japanskog proizvođača automobila Toyota, već 30 godina redefiniraju automobilski luksuz. Razvijaju svoj pravac i jasno se razlikuju od svojih konkurenata. Model ES prisutan je na tržištu od prvih dana postojanja Lexusa, a njegovo ime zapravo je skraćenica od Executive Sedan. Danas je u svojoj 7. generaciji posebniji nego ikada, smion i provokativan. Ovo je prvi put da dolazi u Europu i to kako bi popunio prazninu koja se u gami Lexusa otvorila nakon odlaska modela GS. Novost je i to da prvi put model ES ima verziju F Sport. Na testu smo imali upravo model ES 300H F Sport, te smo se još jednom uvjerili kako se zaista podosta razlikuje od ciljane europske konkurencije. Njegove su linije kupeovske i dinamičnije. Velika prednja maska hladnjaka u obliku pješčanog sata i oštre linije vanjskih kutova prednjih svjetala tvore karakterističan Lexusov izgled. Kod naše testne verzije prednja maska je u crnoj boji, što još više naglašava agresivnost. Ovakav dizajn odskače od tradicionalnog izgleda klasične limuzine. Istražni kraj je oštro dizajniran, a kod testnog primjerka nosi i sportske značajke u vidu spoilera i donjeg dijela stražnjeg branika obojanog u crno. U unutrašnjosti nas je dočekao luksuzan kokpit s očekivano visoko kvalitetnim materijalima i izradom. Naravno, kod našeg testnog modela F-Sport izraz, sportski luksuz ima novu dimenziju. Sjedala su profilirana s ugraviranom oznakom F-Sport na naslonima za glavu i djelomično perforiranom kožnom oblogom. Oznaka F-Sport nalazi se i na kožnom obloženom volanu, koji je također djelomično izrađen s perforiranom kožom. Aluminijske pedale i aluminijske trake koje se nenametljivo pružaju kabinom dodatno naglašavaju sportske aspiracije uređenja. Zapravo, sve je upravo onako kako se očekuje od premium sportskog automobila i sve je skrojeno prema potrebama vozaču. Projicirani zaslon u boji vozačima omogućuje da se usredotoče na vožnji, dok se na središnjoj instrumentnoj ploči nalazi kružni instrument, koji nudi nekoliko kombinacija izgleda zastona s pokazivačima svih bitnih stavki. Na sredini gornje ploče je veliki multimedijski 12,3-inčni zaslon, kojem je moguće upravljati glasovnim nalozima ili putem dodirne plohe. Kako i dolikuje limuzini ovakvog formata, prostora ima i više nego dovoljno. Tek bi jako visokim osobama straga moglo nedostajati mjesta u visinu zbog kupeovske linije krova. Prtljažnik od 454 litre također ne nudi mjesta za nikakve zamjerke. Testni primjerak je opremljen najnovijom generacijom hibridnog sustava i to je zapravo jedini pogonski sklop namijenjen europskim kupcima. Temelji se na 2,5 litrenom Atkinsonu i kompaktnom elektromotoru te pripadajućem ECVT mjenjaču. Baterija se sada, umjesto ispod prtljažnika, nalazi ispod stražnih sjedala, a ispred stražnih kotača. Riječ je o nikl-metal hibridnoj bateriji nominalnog napona istosmjerne struje od 244,8 V. Testirana F-Sport verzija nudi mogućnost da se bezstupanjski mjenjač manualno pretvori u 6-stupanjski mjenjač. U tom slučaju u modu Sport S ili Sport S Plus ručno mijenjate brzine polugicama na kolu volana.
sportskom modu do izražaja dolazi poseban ovjest sa prilagodljivim prigušivačima. Sustav pruža 650 razina automatskog i neprimjetnog podešavanja sile prigušavanja na svakom kotaču za postizanje optimalne kvalitete vožnje i precizne kontrole na bilo kojoj cesti. U vožnji to znači da automobil sjajno leži, a u zavojima i pri većim brzinama gotovo i nema bočnog naginjanja. Uz sve ovo, ne boji se ES ni dinamičnije vožnje, no smiren pristup vožnji ipak mu najbolje pristaje, pa će najbolje od sebe dati u gradu i ujednačenim vožnjama na dužim relacijama.